podnici će reći da se opet šalju različite poruke iz stožera. Nemam što dodati, to se mogla što je Božinović rekao. Ne razmišlja se o tome sad. Sad da bi vam dao izjavu 5 minuta. Hoćete li dati da ekipali stol gospodina Zekanovića i gospodina Zekanovića? A šta ima, šta je problem sa Zekanovićem? Ne, nije problem, samo vas pitam kako ćete uskladiti toliko različite stavove. Oni su sjedili na koalicijama sasvim dugo, svoje godine, osjećate se toga. Na što je tema za Zekanovića? Ne, izjava je bilo puno umeđu vremenu, da. Jako oštrih izjava i prema vladi i prema vašim ministrima, ali i prvenstveno prema gospodinu Miloradu Pupovcu, pa me zanima kako mislite i jednog i drugog uskladiti da radite svi na dobrobit Hrvatske. Kako smo došli? Je li gospodin Zekanović kao budući koalicijski partner? Sad dolazite na pravo pitanje. Dakle, koliko se meni čini, a ja sam to govorio ovdje više puta, dakle ja sam to rekao i u Saboru i u javnosti, ako ima neko u Hrvatskom saboru koji ima mandat od građana i želi podržati i podržavati vladu parlamentarnu većinu, to mora taj čovjek ili ta stranka odlučiti sam, samoinicijativno, svojevoljno, to javno reći, kazati dobar dan, evo iz tih razloga, da bi to znao većinu. To je sve. Točno. I dobrodošao. Bilo to. Ne, ja vam govorim ovo što je, dakle, zašto to govorim? Govorim da izbjegnemo ovu tezu o tome da tu neko nekoga snubi, zove, vapi i tako dalje. To jednostavno se ne događa, niti se događalo. Ovdje je situacija takva da ako konkretno gospodin Zekanović, nakon što je učinio pa nešto što mi govorimo još 2 godine, ajde godinu, kad postoji cijepivo, ljudi cijepite se. Znači, njegov najveći krimen je cijepite se. Ne slušajte, ovi koji govore da se ne cijepite, onda je on morao napustiti svoju političku fazu koja ga je bio u svojoj listi. I on je sad tu gdje je, ako on želi podržavati vladu, slobodno, nek to sam kaže.